Ako se ne varam, prvi Zakon o državnim potporama donesen je 2003. godine, zatim drugi 2005. godine za koji se u uvodnom dijelu ovog teksta kaže da je zadovoljavao potrebe pretpristupnog razdoblja. Vjerojatno se misli na formalno pravno zadovoljavanje jer u dosadašnjem periodu najviše se potpora dijelilo sektoru metalurgije, željeznice, brodogradnje i prometa. U kakvom su sad stanju upravo ti sektori mislim da ne treba nikom objašnjavati da praktički neki su već i ugašeni, a neki ako i nisu na najboljem su putu za to. Zakon očito nije bio svrsishodan. On je možda, kao što je predlagatelj rekao, odnosno naveo u svom uvodnom dijelu, i bio zadovoljavajući za potrebe pretpristupnog razdoblja, ali to kad gledamo svrsishodnost, odnosno učinak koji je polučio, rezultate koji jesu, mislim da definitivno nije zakon opravdao svoje postojanje, odnosno njegovi rezultati su nikakvi. U uvodnom dijelu se još spominje da nije kvalitetno vođena evidencija državnih potpora, ali ni učinkovitost. To upravo opravdava, to upravo dokazuje ovo što sam malo prije rekao, jer da se pratila konstantno učinkovitost ulaganja, odnosno državnih potpora, ja vjerujem da bi barem neke od ovih grana koje sam naprijed naveo da bi bile u daleko boljoj situaciji. Vlada donosi, ovim prijedlogom zakona Vlada donosi smjernice za trogodišnje razdoblje i ne znam da li je nekim drugim propisom ili negdje drugdje navedeno da o tome ima bilo kakvu obavezu, barem obavještavanja Sabora o tome. No međutim, budimo iskreni, na takvo ponašanje vladajućih smo već navikli, pa ja se nadam da neće danas sutra kad dođu u poziciju da budu opozicija, da neće govoriti da je ovo nedemokratski zakon jer su ga sami predložili i sami ga izglasali. Pohvalno u svakom slučaju što se želi uvesti reda u sustav potpora, samo bojim se da je za većinu ovih koje smo već naveli da je već itekako kasno. Prvenstveno mislim tu na dijelove HŽ-a, mislim tu na Croatia Airlines, mislim tu na aerodrom Brač, mislim tu i na cjelokupnu poljoprivredu, odnosno onaj dio koji se, prvenstveno na onaj dio koji se bavi mljekarstvom. Sad mi je palo na pamet, jučer je kolega Marić spominjao ovdje i Državno odvjetništvo i spomenuo je, citirao ako se ne varam, članak Ustava u kojem je konstatirao da je obaveza Državnog odvjetništva zaštita državne imovine i državnih interesa. Mislim da sam otprilike pogodio smisao. Sudeći da u ovih od 2005. praktički na ovamo su državne potpore bile praktički bez neke kontrole učinkovitosti, mislim da i Državno odvjetništvo trebalo naći za shodno da reagira, da barem ako ništa drugo provjeri i zakonitost, ali i koliko su stvarno štićeni interesi Republike Hrvatske u cijeloj toj priči. Ovako mislim da su državni novci, odnosno potpore, sredstva potpora da su vrlo često bila usmjerena u neke stvari koje nemaju veze sa onim što se ustvari želi postići sa državnim potporama. Danas je spomenuto u nekoliko navrata koji je ustvari stvarni cilj državnih potpora, pa između ostalog zadržavanje radnih mjesta, odnosno otvaranje novih radnih mjesta, razvoj određene regije. Žao mi je što nema kolega iz IDS-a tu, oni su nema dugo organizirali, odnosno bili su prisutni na okruglom stolu koji se odnosio na Hrvatske željeznice, odnosno prestanak prometa HŽ Carga na istarskim prugama, gdje su navodili upravo to da je to gubitak radnih mjesta i u kamenolomima
jer kamenolom više neće voziti željeznicom, ali s obzirom na cijenu prijevoza i na vrijednost te robe neisplativo ga je voziti i kamionima. S druge strane, ako je netko prisiljen upotrijebiti kamione za kamionski prijevoz, to je prijevoz lokalnim cestama koje opet uništavaju te ceste. Znači ono što je govorio kolega Šuker ono je ispravan stav. Žao mi je što ga u svom mandatu, odnosno za vrijeme vaše vlasti, što ga nije i tada koristio kao takav, jer posljedica svega nije samo financiranje jedne nerentabilne linije, bez obzira sad o kojem prijevozniku govorili, nego je ustvari i zadržavanje radnih mjesta u nekoj lokalnoj zajednici. Stvar je u tome ako idete, sad sam uzeo za primjer taj kamenolom, ima i u Siraču kamenolom, to mi je već bliže. U pitanju je uništavanje lokalnih cesta. U tom slučaju to je značajna stavka za jedinice lokalne samouprave. To su sve posljedice ovog jednog poteza koji je ponekad, mislim da je neko nema dugo u nekim medijima izjavio da se naše Ministarstvo financija ili konkretno ministar Linić često ponaša kao blagajnik, a ne kao makroekonomista. Meni ovo sad isto djeluje tako, mi ćemo praktički doći u situaciju, sufinancirat ćemo jednu liniju koja je nerentabilna, a ono ostalo što je rentabilno ćemo dati u koncesiju. Onda stvaramo ustvari ovu jednu liniju još nerentabilnijom, jer onaj prihod koji smo mogli ostvariti, onaj koji je bio rentabilan na onim linijama koje jesu rentabilne, taj prihod gubimo, dajemo ga nekome. Ja ne razumijem koja logika nas vodi kad donosimo neke takve odluke. Zar nije cjelokupan interes, zar nije interes da cijela jedna regija, cijelo okruženje, otoci, da to može živjeti od onoga što ima. A ovako mi ono što stvara dohodak, što stvara dobit, to dajemo u koncesiju, to dajemo nekom privatniku, javno-privatno partnerstvo ili neki drugi oblik, a ono što će donesti čisti gubitak i što na kraju krajeva za posljedicu može imati i raseljavanje prvenstveno sela i onih dijelova koji su zapostavljeni, to kao da nije problem naš, kao da nas se taj dio ne tiče. Danas je rečeno da neko od govornika, čak mislim da je kolega Šuker rekao da umjesto potpora za restrukturiranje, kako su to u stvari do sada bile neke od ovih potpora, da bi to trebale biti potpore za konkurentnost. S obzirom da mi je HŽ kao takav najbliži, pa ću onda spomenuti HŽ. Kome to HŽ može biti konkurentan, odnosno javni operateri u HŽ-u, kome mogu biti konkurentni kad je sustavno, možemo reći 30 godina izostalo ulaganje, sa voznim parkom koji je star u prosjeku 40 godina, sa prugama na kojima je vozno vrijeme putovanja recimo do Rijeke 3 sata, s autom dođete za 1 sat. U čemu, kakvoj konkurentnosti možemo pričati? Ako je na masu pruga, neko je spomenuo zagorske pruge, zagorske cugove, ako je tamo brzina 30-40 km, o kakvoj rentabilnosti, o kakvoj konkurentnosti mi uopće možemo pričati? Treba biti iskren pa reći to je sve skupa sustavno. Ne treba sad utvrditi kriva je zadnja HDZ-ova Vlada. Ma nije istina, ona je jedan od krivaca, ali 30 godina je taj segment totalno zapostavljen. Ne možemo ga sad preko noći obnoviti. Došao sam do podatka da recimo, čak sam ga govorio već s ove govornice, da u Njemačkoj se po glavi stanovnika izdvaja 300 eura na godišnjoj razini za sustav željeznica. Ali za sustav koji je obnovljen, za sustav koji je suvremen, mi imamo sad situaciju da želimo biti, da ne kažem konkurentni tom istom sustavu, a ulažemo po glavi stanovnika nekih 30-ak puta manje.
Što se tiče ovog drugog zakona, mislim da je isto kolega Šuker rekao da se taj zakon praktički odnosi na samo 3 poduzeća, Croatia Airlines, Jadroliniju i HŽ Cargo. Ja postavljam pitanje, ok, mogu reći da ima logike, treba pratiti transparentnost novca, to uopće nije mi taj dio sporan. No međutim, budemo iskreni, ako recimo jedna od tih firmi donese odluku da kupuje kolosijek od Dioki-a zbog navodno isplate plaće radnicima Dioki-a. Ja koliko sam upoznat i to po nekoj sumanutoj cijeni, to je stvarno van svake pameti, ako se ne varam 17 milijuna kuna je bilo u pitanju. Kolosijek koji vrijedi 1, neki 2 milijuna kuna. Donosi odluku temeljem, ma neću reći prisile, ali stava politike da to treba kupiti taj kolosijek jer to je eto, to nam je baš neophodno da bi mogli dalje funkcionirati. Sad taj isti HŽ Cargo ide u stečaj. Sad taj isti HŽ Cargo propada. Da li sad postoji odgovornost za i da li je to u pitanju javno, transparentno trošenje javnog novca? Da li je to to? Da li je recimo nekoj od firmi ovdje spomenutih stručne službe izrade tekst koji se daje Agenciji za regulaciju tržišta, taj tekst po naputku direktora mora biti dostavljen odvjetničkoj kući, odvjetnička kuća samo logo svoj stavi gore i upućuje ga toj agenciji, svoju uslugu stavljanja loga, prebacivanja cijelog teksta na vlastiti memorandum naplaćuje 100 do 150 tisuća kuna. To su ljudi koje je postavila ova vlast. Da li je to dio transparentnog trošenja javnog novca? Da li ko postavlja pitanje odgovornosti tih ljudi? Ja baš nisam vidio da je neko postavio to sporno. Podsjetit ću i na priču oko Croatia Airlines kad je bilo nabavljanje pribora za jelo za višu klasu koja je maltene prazna, kad su radnici upućivali, svi zastupnici su dobili to pismo radnika iz te firme, kad su radnici upućivali na taj problem nabavke paprenjaka koje niko živ niti hoće, ni ko ih jedanput proba više ih nikad ne želi uzeti, ali je, dobro, to je istina. Da li je recimo Croatia zapala u probleme, da li je i to dio tih problema? To niko ne postavlja pitanje, a to je isto transparentno trošenje javnog novca. I kad smo već kod tog transparentnog trošenja javnog novca, ja koristim priliku da podsjetim da smo mi u veljači, ako se ne varam, prošle godine kao klub zastupnika predložili prijedlog zaključaka o ograničenju korištenja sredstava u pravnim osobama od posebnog interesa za Republiku Hrvatsku i lokalnu, odnosno područnu regionalnu samoupravu i javnim ustanovama. Tada smo upozoravali na to da se novac, između ostalog i javnih poduzeća, troši na donacije, troši na ne znam, praktički se, pa budemo iskreni, poklanjao u svrhu promoviranja pojedinaca koji su bili na čelu tih firmi. I tada smo dobili obrazloženje da to nije dobar prijedlog jer to je u interesu tih građana koji opet dobiju na neki način na korištenje te novce i da se koristimo populizmom. S obzirom da smo mi obrazložili što želimo postići s tim prijedlogom zaključaka i sad kad gledate ovo što smo danas dobili na stol, odnosno o čemu danas raspravljamo, ja bih postavio pitanje onima istima koji su onda nas nazvali populistima, koji je veći oblik populizma od ove dvije stvari? Je, gospodine Jelušić, vama je upućeno, vi ste rekli prošli puta za taj prijedlog naših zaključaka da je populistički i da
je u dnevno političke svrhe, ali vidim da ste naišli da, možda ne vi osobno, ali vladajuća koalicija, ministarstvo, da i u populizmu ima nečeg zdravog, dobrog pa da to možda treba iskoristiti. Samo sad su to zdrave i napredne ideje, a kad dolaze s naše strane onda je to populizam. Hvala vam lijepo. Zahvaljujem. Time smo iscrpli sve prijavljene za raspravu po klubovima pa nastavljamo s pojedinačnom raspravom. Prvi na redu je poštovani Branko Vukšić. Poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora, poštovani zamjeniče ministra sa suradnikom. Vjerojatno se ovi barem stari sjećaju one igre koja se zvala Lanac sreće, koja je bila obmana, jedna od najvećih obmana koja ni do dana današnjega nije sankcionirana ni istražena, kao što se ne sankcionira u Hrvatskoj 99% kriminala. Ovdje bi trebalo i govoriti o lancu krivnje i odgovornosti kad su u pitanju potpore. Malo prije je ovdje rečeno da nema analize državnih potpora. I to je zapravo ključ čitavoga problema. Mislim da je kolega Marić o tome govorio. A zbog čega nema analize državnih potpora? Zbog toga što bi to bila analiza neuspjeha, promašaja, zapravo bila bi to analiza novovjekih hrvatskih Obrovaca. Sjećate se Obrovca i Glinice u Obrovcu, tvornice Glinice. Ako smo 20% smanjili proizvodnju u sektorima koje smo podupirali, ako smo otpustili 50 tisuća, izgubili 50 tisuća radnika u tim sektorima, što smo podupirali? Ako smo poduprli od 2004. do 2011. godine poljoprivredu sa 20 i nešto milijardi kuna, a sada proizvodimo daleko manje mlijeka, daleko manje hrane, uvozimo sve više hrane i to loše hrane, sve više gazdinstava, naročito onih manjih, propada na selu, što smo podupirali? Jesmo li napravili analizu toga što smo podupirali svih ovih godina? S druge strane, jesmo li kada smo odlučili se podupirati i kada govorimo o ove tri djelatnosti, kada govorimo o brodogradnji, kada govorimo o prometu, o željeznicama, jesmo li napravili strategiju? Kako možemo nešto podupirati, a da nemamo strategiju što želimo sa željeznicom? Što ćemo sa željeznicom u Zagorju? Kao što reče gospodin Novak malo prije, kako ćemo podupirati željeznicu i učiniti je konkurentnom kad s automobilom dolazimo do Rijeke za sat vremena, a vlakom 3, 4 ili 5 ili do Čakovca po 3 sata se vozimo vlakom 100 km. Tko će se voziti tim vlakom? Pa neće nitko. Osim onih koji stvarno nemaju novaca, imaju viška vremena. I normalno da bacamo novac u bunar. Sve ovo se svodi opet na jedan datum, na jednu samu obmanu. A u ljudskoj prirodi je samo obmanjivanje. Sjetite se uvijek, recimo kupili ste stan za Švicarce. Vidjeli ste da ste nakon 7 godina otplaćivanja želite vratiti banci stan, banka vam kaže možete vratiti stan i još 50 tisuća eura morate dati. Vidite da ste pogriješili. Pogriješili ste još u 10 stvari, ali 12. mjesec je i bit će nova godina i veselite se jer će se nešto promijeniti. Neće se ništa, samo će se okrenuti sat, kazaljka, list ćemo jedan istrgnuti, tako se mi samo obmanjujemo 1.7. Kao 1.7. sad će biti sve pošteno. Do prije nismo radili analize, do prije nismo pitali se u što ulažemo, ali sad 1.7. časna riječ, sad hoćemo. Što se promijenilo u Bugarskoj i Rumunjskoj? Ma ništa se nije promijenilo. Jer su u Europskoj uniji? Jesu. Čitam neki dan izjave dužnosnika europskih, Hrvatska je sve ispunila. Nije. Ovdje upravo leži u tome da nismo to ispunili. Nismo prema sami sebima.
Znači, koji su efekti, glavno pitanje, koji su efekti svih tih potpora koje smo dali? 57 milijardi kuna smo dali potpora od 2004. do 2011. godine, to je pola hrvatskoga proračuna, a imamo manje radnih mjesta, imamo ne nazadovanje, nego gotovo da kažemo propast. Brodogradnje, željeznice koja će polako zatvarati prugu po prugu jer ima star vozni park, jer su pruge neupotrebljive. Jedino što znamo, imamo višak radnika. Kažemo podupiremo promet prema otocima. Što to znači? To je isto, da me krivo ne shvate otočani, pošto i sam godišnje često putujem na otok, to je isto bacanje novaca ako se ne ulaže u otoke, ako na otocima ne gradimo škole, ako ne gradimo ambulante, ako nemaju mladi perspektive, ako ne otvaramo nova radna mjesta, tada nam otoci služe samo za onih 2-3 mjeseca turizma. Opet govorim o tome da je samo ulaganje u brodske linije prema otocima bez da se vodi itekako velika briga o svemu onome što treba na otocima osigurati da bi otoci živjeli svih 12 mjeseci, isto tako bacanje novca u bunar. Naravno da pomažemo time otočane jer bi i bez tih brodskih linija nemoguće bilo živjeti. Ali nismo napravili strategiju, nismo rekli koliko ćemo za što novca dati i što ćemo za uzvrat dobiti. Pitanje je bilo odgovornosti da li muti netko pri potporama, je li bilo korupcije. Ako netko muti, onda mute oni koji daju potpore, ne oni koji primaju. Govorilo se često o tome, recimo kad su bili seljački prosvjedi, govorilo se o tome koliko su pojedini seljaci dobili potpora. Da li je itko tražio nakon godinu dana od tih seljaka da podnesu izvještaje koliko su proizveli, za što su utrošili potpore, koji je efekat potpora u poljoprivredi, koji je efekat u brodogradnji, što znači za sve one kooperante u brodogradnji i što smo na kraju dobili? Dobili smo na kraju da se borimo za kakav takav opstanak brodogradnje, ulupali smo silne milijarde kuna, netko bi ono rekao badava smo krečili ili džaba smo krečili. Ono što nas čeka 1.7. ulaskom u EU smo mi sami. Mi sami, naše ponašanje, naši karakteri, naša vlast i mi ovdje u Saboru. Ako se nećemo promijeniti bez obzira na datume, neće nas EU prisiliti da se mijenjamo mi sami. Kao što sam rekao, postoji primjer Rumunjske i Bugarske, da se tamo ulaskom u EU nije bitno nešto promijenilo. Hvala lijepo. Prelazimo na replike kojih ima 5. Prvi na redu je poštovani Goran Marić. Hvala lijepa. Kolega Vukšić, spomenuli ste ekonomsku analizu koju sam u prethodnom raspravi govorio. Nekada na Ekonomskom fakultetu je ekonomska analiza bila najvažniji kolegij. Danas ga nema niti na jednom fakultetu. Nije to čudo. Bez ekonomske analize i bez jasno postavljenih ciljeva, bez jasno definiranih općih i nacionalnih interesa ne bi se smjela donijeti niti jedna mjera, a kamoli zakon. Što se htjelo sa potporama u hrvatskom gospodarstvu to nitko ne zna. Osim
da su potpore čak služile i za društveno raslojavanje. Neki su se na potporama i obogatili. Dok je brodogradnja grcala u problemima, kooperanti su najbogatiji u Hrvatskoj. A 2/3 ukupnih prihoda od brodogradnje išlo je kooperantima, a radili su samo 1/3 svih poslova. Maslina se mogla saditi i dobiti potpora i u Slavoniji, iako tamo ne može uspijevati. Rajčica se može dobiti potpora i u Lici ako se sadi. Mi ne znamo koje kulture mi trebamo proizvoditi, koju proizvodnju trebamo stimulirati, mi lutamo. Doći ćemo ponovo kao 50. poslije 2. svjetskog rata kad su nas natjerali i pamuk uzgajati pa se pokazalo koliko je to bilo pogubno. Hvala lijepo. Odgovor na repliku Branko Vukšić. Uvaženi kolega Marić, da, i dio ovo što ste spomenuli o ekonomskoj analizi koje nema na Ekonomskom fakultetu. Mislim, jedan podatak koji sam možda već i spominjao ovdje u Hrvatskome saboru, na američkim sveučilištima je dokinuto 60% humanističkih znanosti. Mislite da je to slučajno dokinuto? Mislite da ekonomske analize nema slučajno na Ekonomskom fakultetu, da je netko ekonomsku analizu izbacio zbog toga što smatra da je suvišna ili da je nema zapravo, da nema tko analizirati, da danas sutra budemo hromi, da budemo bez alata. Ovo što ste spomenuli, da, ja sam isto govorio o kooperantima, znači o brodogradnji koja je posrnula, koja je na koljenima i kooperantima koji su bogati, točno. Mnogi su se kooperanti obogatili, ali zar sve vrijeme kad dajemo potpore, a potpore su od vajkada u brodogradnji, nismo vidjeli da neki beru masnu lovu, da radnici, sve više radnika se otpušta i da brodogradnja posrće. Izgleda da to nikog nije zanimalo. Zato kažem da oni koji su davali potpore, oni su trebali raditi te analize, a ne kooperanti da rade analize. Kooperanti su vidjeli svoju priliku i ugrabili su svoju priliku. Zato ako nećemo krenuti od danas, ne od 1.7., mislim da će i dalje sudbina potpora bez analize, stručnih analiza biti zapravo još produženje agonije. Replika Josip Borić. Hvala lijepo. Kolega Vukšić, ja se ne slažem s vašom konstatacijom da je ulaganje u subvencioniranje ili potporu linijskim brodarima bacanje novaca u bunar, kako ste rekli, jer to nije istina i ova država zaista čini napor da pokuša sačuvati život na tim ruralnim područjima, ne samo otocima nego i na PPDS-u pa i na brdsko-planinskim područjima i za to postoje posebni zakon. U proteklih 10 godina od 2004. do 2012. u taj sustav uloženo je preko 3 milijarde i 300 milijuna kuna, od kojih je najveći dio uzela Jadrolinija, a vi morate znati da kao što je ZET u Zagrebu javni prijevoznik koji prevozi stanovnike s jednog kraja na drugi kraj ovog grada, da to čine Jadrolinija, mali brodari i privatni brodari na Jadranu. Da dnevno prometuje 53 linije, što brodske, što brzobrodske, što trajektne i da sve to nešto košta. Da ti ljudi na otocima žive teže nego svi ostali na kopnu jer imaju dodatni trošak. I naravno da država to mora subvencionirati, a da je učinila pomak pokazuje i statistika, popis stanovništva gdje smo zadnji puta 2011. godine zabilježili povećanje broja stanovnika na hrvatskim otocima za 7,5 tisuća. I to je za mene veliki rezultat, bez obzira što ga se pokušava osporavati jer se kaže pa što, na otocima živi 100 tisuća ljudi, kome je to uopće bitno. Ali to je itekako važan segment hrvatskog gospodarstva. Imamo preko 300 tisuća ležaja na hrvatskim otocima koji su itekako konkurentni u najznačajnijoj hrvatskoj gospodarskoj grani, a to je turizam. Mi itekako radimo i uplaćujemo jednako kao i svi ostali ono što moramo u državni proračun. Najmanje što se može vratiti je da se pomogne da taj život na otocima opstane. A najlakši put je upravo putem potpora i mi to kroz Zakon o otocima dobivamo. Zbog toga je potpuno promašena vaša rečenica da je to bacanje novaca u bunar. Odgovor na repliku Branko Vukšić.
Uvaženi kolega Boriću, vaše je pravo ne slušati suštinu normalno i podmetati. Jer prvi dio rečenice ste upamtili, drugi niste upamtili. Rekao sam odmah i nakon ove druge rečenice da su ove potpore pomoć stanovništvu, da ne bi bilo života u otocima da nema tih potpora. Ali da bi te potpore bile puno efikasnije, da brinemo o školama, bolnice, uzmite si stenogram pa nemojte vrtiti glavu, bolnicama, da otvaramo nova radna mjesta, da, tada bi taj novac se osjetio. Zbog čega dajemo taj novac? Daleko više nego što se to osjeća danas. Upravo sam o tome govorio. Izgleda da ste više u Zagrebu nego na otoku, pa malo porazgovarajte sa otočanima da vidite što ih muči na otoku. Replika Srđan Gjurković. Poštovani kolega Vukšić, ovdje ću se u potpunosti složiti sa kolegom Borićem u njegovoj replici o bacanju novaca u bunar, pa ću ponoviti eto da ono što je kolega Borić rekao da ZET-ov autobus ili tramvaj u Zagrebu je ono što je Jadrolinija ili neki privatni brodar brzobrodski na otocima. To je normalni dio života, sasvim jedan normalan gdje građani i građanke otoka Brača, Šolte idu raditi ili djeca idu u školu u Split. Sasvim kad govorimo o učinkovitosti o kojoj ste se vi usaglasili, onda vam moram reći da puno učinkovitije da idu sa brzobrodskim linijama u Split u školu nego da se gradi škola i velebne sportske dvorane. Onda od te učinkovitosti nema apsolutno ništa jer nema tko ići u te škole, odnosno apsolutno je neučinkovito ih graditi na takav način kako ste vi predvidjeli ulaganje u gospodarstvo, ulaganje u sve, a u biti bez izračuna šta i kako. Gospodarstvo otoka očito baš na način da smo im osigurali i prethodne i ova vlast mogućnost da normalno žive i budu povezani sa kopnom i naravno nikad to nije dovoljno i treba to poboljšavati, ali ukazuje da i gospodarstvo i demografska struktura za razliku od nekih drugih dijelova Hrvatske je pozitivna, ukazuje da po pitanju bacanja novaca u bunaru i samo spominjanje takvog izričaja neovisno o svim ogradama, zagradama i navodnicima je potpuno neprimjereno jer po pitanju otoka zaista se radi i radit će se da oni normalno rade, i da normalno funkcioniraju i žive, a kažem i napominjem svi podaci ukazuju da to rezultati življenju na otoku i dokazuju. Naravno nikad nije dovoljno i treba i dalje raditi na tome, ali vaše bacanje novaca u bunar apsolutno nije ispravno. Odgovor na repliku Branko Vukšić. Pa naravno da nisam na taj način govorio, o tome govorio. Prije svega vidi se iz vaše replike da biste vi da se pojača linija i da što više ljudi ode s otoka. Ne biste vi gradili škole na otocima jer Bože moj zašto bi bila škola na otoku jer treba odlaziti u Split, treba odlaziti u Zadar, ali ne treba recimo srednjih škola na onim otocima koji imaju dovoljno kapaciteta da budu, recimo Lošinj ima srednju školu i ne smeta ta srednja škola u Lošinju. Recite mi koju ste vi izračunali, koju ste računicu napravili, koju ste analizu napravili o otocima pa prezentirali ovdje u Saboru da govorite tako izričito. Uhvatili ste se bunara. Ja tvrdim još jedanput tvrdim da bi te potpore bile daleko efikasnije da smo osigurali sve ono što smo trebali na otocima osigurati, a što već ne činimo desetljećima. Branko Hrg, replika. Hvala lijepo gospođo potpredsjednice. Evo kolega Vukšić, na neki način kad govorimo o potporama i pomoći uvijek se nekako svi dotaknu poljoprivrede, sela, ruralnog prostora, tako ste se vi u ovom dijelu dotakli, iako se moram sa jednim dobrim dijelom vaše rasprave složiti jer mi sad imamo zakone koji se mogu provoditi i sada se to moglo sve kontrolirati, sad se je točno moglo znati tko je što dobivao, kuda su potpore odlazile, samo što to ne provodimo. Ja se nadam da ćemo ovaj budući zakon, jedan i drugi koji će biti izglasani,
možda pod pritiskom Europske unije konačno početi provoditi. I tu je suština naših problema. I nije dobro kad mi ovdje počnemo generalno govoriti i napadati pojedino područje, pod navodnicima napadati, kao što je to recimo hrvatsko selo i hrvatska poljoprivreda ili kao što je možda čak i ova teza o otvaranju novih radnih mjesta na otocima, izgradnja škola i svega ostalog. Mislim da u dijelu davanja potpora moramo razmišljati za što su namijenjene, to ste vi govorili, i u jednom dijelu potpore moraju biti namijenjene za očuvanje života. I u tom dijelu je njih lako posložiti. Za brodogradnju su bile davane navodno radi očuvanja radnih mjesta. Na selu su davane ne samo radi povećanja poljoprivredne proizvodnje, ja to gledam drugačije, nego i radi očuvanja života na selu. I u tom dijelu trebamo to gledati i ne trebamo se baš svaki puta prvo zapiknuti u taj dio i uvijek to selo i hrvatskog seljaka staviti na neki stup srama i stup sramote. Pa neka se stvarno jedanput već izbace ti podaci, neka se vidi tko je manipulirao, tko nije manipulirao i koji su efekti bili. Efekti su sigurno bili puno pozitivniji nego što su ovi sada kad nema potpora. Dakle, u zadnjih 1,5 godinu dana smo samljili selo kad smo morali povećati potpore za ulazak u Europsku uniju. Odgovor na repliku, Branko Vukšić. Uvaženi kolega Hrg, zapravo slažemo se u suštini, slažemo o tome. Opet se vraćam na ono što je gospodin Marić govorio. Da, trebamo napraviti analizu. Nitko, barem ne ja, ja ne stavljam na stup srama i nisam se okomio na selu. Ako ste čuli rečenicu koju sam rekao, oni koji su davali potpore, oni su trebali raditi analize. Na koji način? Trebali su izraditi kriterije kako davati. Danas je manje poljoprivredne proizvodnje, najmanje su za to krivi seljaci. Najmanje su krivi seljaci. Pogrešan je bio sustav potpora koje ne smiju se ukinuti, koje se trebaju davati, trebamo ulagati na ono što dvije stvari koje su najvažnije, a to je poljoprivreda i turizam. Pa onda ovo podmetanje da se želi zlo otocima je sasvim nepotrebno jer uopće o tome nisam govorio. Da, važno je očuvanje života na otocima, važno je očuvanje života na selu jer to je pretpostavka uopće da se neko bavi turizmom, da neko se bavi turizmom na otocima ili da se neko bavi poljoprivrednom proizvodnjom u selima. Jer ako toga nema izgubit ćemo ono malo što imamo. Prema tome, jedna je interesantna rečenica koju ste vi rekli, a koja se sve češće upotrebljava, a to je ono provodit ćemo zakone vjerojatno pod pritiskom Europske unije. To je taj 1.7. magični koji ja govorim, samo zavaravanje. Nešto ćemo morati, ono što će nas pritiskati Europska unija, to ćemo vjerojatno poštivati ono zato što moramo. A bilo bi puno bolje da poštujemo hrvatske zakone zbog nas sami. Neki dan kad smo o nekom zakonu, više se ne sjećam, ovdje raspravljali, rekao sam da je to još jedno mrtvo slovo na papiru jer većinu zakona u Hrvatskoj ne poštuju čak ni oni koji ih zakone pišu. I Mladen Novak, replika. Hvala lijepo. Na neki način nastavljam se na svog prethodnika, također oko poljoprivrede. Spomenuli ste da je odgovornost onoga ko daje potpore. Njegova je odgovornost o praćenju potpora i vođenju reda u tom dijelu. Slažem se s tim, ali treba tu još nadodati jedan detalj koji mislim da nije nebitan, a to je svojevrsni medijski linč. Sjetite se bilo kojeg prosvjeda seljaka. Najčešće su komentari bili, ali pogledajte te traktore koje oni voze. Koja je vrijednost tih traktora? A niko ne vraća film malo unazad pa da kaže da su to bila kapitalna ulaganja kojima se praktički strane banke su bile uključene u to i strane banke su davale kredite i dobivale kamate i hipotekarne kredite, pa sad i zemlja je već upitna, bez obzira na ovu odredbu o 7 godina ne prodaje poljoprivrednog zemljišta. A plus toga ta sredstva su korištena za kupovinu opet stranih proizvoda, znači sačuvanje stranih radnih mjesta. I sad kad pogledate taj sustav potpore koji je vezan u ovom slučaju na poljoprivredu, stvarno je bio u svrhu sačuvanja radnih mjesta, doduše ne u Hrvatskoj nego
ne znam Massey Ferguson nije iz Hrvatske, Fend nije iz Hrvatske, ne znam John Deere je isto poznata hrvatska firma. Mislim tako da je sačuvanje radnih mjesta evidentno je bilo u pitanju, doduše ne naših. Cijelo vrijeme ove naše rasprave mislim da nam je jednostavno isplinula metalurgija. Jedan dobar primjer potpora metalurgiji je Željezara Sisak koje više nažalost nema. Hvala. Odgovor na repliku Branko Vukšić. Da, ono u potpunosti u čime se slažem što ste gospodine Novak konstatirali, čija su radna mjesta potporama sačuvana, što smo zapravo podupirali. Strane banke su stimulirale da poljoprivredni proizvođači kupuju traktore koji sasvim sigurno i na njihovim imanjima nisu trebali. Međutim, je li u tom trenutku zakazala država? Je li država trebala biti ta koja je trebala, opet se vraćam, napraviti analizu što onaj proizvodni prsten postoji u svim susjednim zemljama pa se kaže da jedan traktor te i te jačine može obraditi toliko i toliko poljoprivredne površine. Je li tko napravio tu analizu i je li su savjetodavna tijela bila na usluzi seljacima? Sasvim sigurno da nisu i da smo isto tako u tome zakazali.